Yep. Uh, Dajem neku malo povijest kak je Antik zapravo nastao s se si mi, još jednom jako je zanimljiva priča. I kad se zapravo desio taj ono ogroman skok na tržištu? Kad se sve krenulo? Pa, u principu, uh, sad čisto slučajno, 1862. godine je napisana prva knjiga o koktele, telima, Jerry Thomas kad je napisao. I 1862. godine je osnovana firma Bado. Uh -huh. I 1862. godine je napravljen prvi bilni liker, Kalinkovac Antik, koji je tada ovoga, i dan danas piše na boci isto, uh, bilo želučeno okrepljujuće sredstvo i na početku se prodavao u ljekarnama. Uh -huh. On je naravno raso, raso, raso i onda negdje tokom svjetskog rata se nažalost receptura izgubila. I jednostavno... Koji, sada. drugi? Drugi, drugi ja mislim da. I tamo negdje dvije i četvrte, dvije i pete otprilike, naša glavna master destilerica, Vesna Jurak, dobila je zadatak za neku godišnjicu da napravi nešto novo. Uh -huh. Idemo nešto probati novo napraviti, pa kao limitirat za, za tu godišnjicu i kako je kopala po spisima, slučajno je našla staru recepturu iz 1862. godine. To je bila receptura o, od antika, tako je. I ono što je zanimljivo recimo kod antika, da je sve autotono, od recepture do boce identična. Takva boca i dan danas stoji u muzeju grada Zagreba kao ono nekakav... Da, da, da. znači to A je tad prije morala biti neka ona etiketa ili nešto? Isto... Ista je etiketa. Isto sve? Ista je, ista je. Samo je sad na zadnjoj strani ono dodani engleski i neke stvari su, su izmijenjene, ali prva etiketa, izgled boce, sve je apsolutno isto. Uh -huh. I to je bilo tamo negdje četvrta peta i tada je nekakvih stotinjak, 150 boca, otprilike, ono, dosta se podijeljeno kao gift. Uh -huh. I malo po pa malo, godinu za godinu je ta brojka rasla, rasla, rasla. Ono, pa je jedno period, ne znam, sjećaš tamo, 2007. osam Bilo je kao limitirano na 15.000 boca. Uh -huh. To se ono, dosta svaka boca imala svoj broj. To se vrlo brzo prodalo da. i sad ta brojka ono, abnormalno raste, sad smo na nekih milijon litara godišnje. Da, ali glavni hype je u zadnjih nekoliko godina. I doslovno, svaki čovjek više ne kaže, ja bi, pa ne zna kaže da mi antik. On. A znaš što je fora, što, što dosta ljudi ne zna, što u principu jedino hrvatsko teritorijalno alkoholno piće je Pelinkovac. Svi misle Šljovica, Loza, ovo, ono, Šljovica nema veze s nama, Šljovica ono, Poljska, Slovačka ili tamo Bugarska, mm -hmm. može biti i, i Srbija. Hrvatska nije, znači Hrvatski je brend Pelinkovac. I onda je najgluplja stvar, recimo kad dođe neki turist pa radiš ko barme na moru, joj dajte da nešto probam i onda mu daš neki strani brend, sad nebitno. biti Da, da. Pa mislim, gle po sebi, ja znam ja kad ako odem sad u Englesku, pa neću pit Heineken. Da. Ono, ili u bilo di odeš u Italiju, pa ćeš se sad baš izguštat u Bavariji. Da, da, da. da. Nema logike. Preruči Jack tam, neću, hoću probat nešto što je autoktono. mislim da ljudi to i žele, gosti kad dolaze. A onda mi paradoksalno sa trane uh, hrane to nudimo, Da. u određenoj mjeri. Opet imaš dijelova na na Jadranu, evo da ću primjer Makarska, koja je ono predivna obala, sjediš u baru, odnosno u restoranu 7 metara od mora, imaš onaj ljepi pingvin što stoji sa strane i onda imaš gore ćevapčići, i Mitajvar, nemam pojma, Ljeskavica i ne, nigdje, ne, ne, riba, ne, riba nigdje, znači nema, ne, nema riba, veze. Ima riba. dolje kalamari koji su iz Kine, da, da, da. Do metro metrofora valo priprženi. A veš sa... Uh, sa tkoj, e, pardon, da. A, znači, Pelinkovac je naš autoton. I sad, kako je opće Antik se toliko uzdigao? Ti kad gledaš nekako kroz Hrvatsku, Hrvatska je podijeljena u tri regije. Mm. Imaš Zagreb, Slavonija, i tu kad naručiš Pelinkovac, dobit ćeš badalo Pelinkovac. Mm. Odeš tamo Istra, Kvarner, tamo će biti Rovinski Pelinkovac, i dolje Dalmacija je Maraska. Maraska, E, Antik je nešto što je ujedinio Hrvatsku. Znači, on se pije u cijeloj Hrvatskoj. Doslovce ne naručuje da mi Pelinkovac Antik, nego daj mi Antik. Nema I nekako, je, Ne, i nekako je ono više, ajmo reći, ekskluzivniji, i ljepša čaša, i serving, i ono, baš je, je, je baš je dr čudo. drugačija spika totalno. Znači, ne povezuje ga se više, znaš, ono, sa cuganjem jebi ga žuje i, i neće da, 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 Mislim, to je totalno odmakno. Mislim da je više ušao, ajmo reći, u fine dining priču, cijeli antik. I zbog manje boce i manje, i nije ono, mislim ima i litra izdanja sad, ali 0,7 kao 0,7 stara etiketa, fina boda. Da, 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 to je to. Evo daći ti primjer, mi smo prije tri godine prvi puta bili na BCB u New Yorku. Mislim, učenito, BCB Bar Convent je najjači svjetski sajam alkohola. Sick shit, da. Da, i sad u New Yorku prvi put smo se pojavili, jer nismo znali uopće šta bi očekivali. Uh -huh. Bilo je ono, situacija, doslovci gdje ljudi onak dolaze, probaju, prvi njima u glavi herbalni liker, kao nekakav Biter, koji će oni dodati mrvicu unutra, dok ga ne proba. ga uh -huh. proba, stvarno uđu, to to uh -huh. ovo je dobro. Ovo je toporno. imali smo situaciju da je gospodin Del de Graf, znaš ko je, uh -huh. ono čovjek koji je kralj koktela kralj. u svijetu, da, ono je izmislio da. kozmopolitan, Bog te zna ga, svi na svijetu ga poznaju. Čovjek je probao antik, rekao je da mu je brutalan. On je, ono, kao napravio bi neki koktel s time, ali bi onda on dodao svoj biter, naravno. Da nešto ga doda, ali na kraju krajeva koliko ljudi brdo je prolazilo kroz sam, ti nemaš priliku sa svima ono i porazgovarati, skuži točno ko je šta je. Bio je čovjek koji je novinar u New York Timesu, koji se bavi tim nekim istraživanjima ovo ono. I oni su ga nakon bcb proglasili među top 10 biljnih likera svijeta u njihovom ovom. Stvarno je brutalan, brutalan proizvod. Ti danas pogledaj da ti možeš antik naručiti u New Yorku, u New Jersey, u Miami, u ima ga u određenim barima. Kad se je dogodila ta ekspanzija u Ameriku? Nedavno? Dvije i... 22. Je, je li ja? Da. da, da, da. Ti recimo employees only. Da. Znaš šta dvije da. godine za redom najbolji bar da. na svijetu. A evo ti stoji ti antik na, na baru. se U dante da. imaš antik. Dead Rabbit ima antik. I na koji način ga oni komuniciraju prema gostu? Pa u principu ga guraju kroz, kroz koktele. A kako napraviti onda neki ono super balansirani koktel sa antikom? Šta bi bila neka, osim što antik bazda, šta još moraš sve ukomponirati? Jel, jel nije ono, znaš, ne znam, vodka i onda možeš čuda unutra smiksati? Ok, tu ćemo se opet vratiti nekako na početak na educiranje. Imali smo onaj period kad je krenuo sa mnom sa, sa flerom, gdje su ljudi previše bavili tim flerom pa su zapostavili koktele. Danas imaš ogroman problem sa brdo Instagram barmena uh I -huh. oni nemaju znanja. Uh -huh. Imaju nešto, ali ono, niti kad ih staviš u bar, kad je špica, to se pogube. <laughs> što je jako loše, naš. I opet s te strane, vole komplicirati. Evo, pitanje za tebe. Koji je najprodavaniji koktel u Hrvatskoj? Uh... Negroni, ja te... Šta god da kažeš nije. Gemišt. ok. okej. Okay. koktela je ja. na dva pića. Jebi ja, da. Kužiš. Znači, ja se vodim nekako tom mislu kis. Keep it simple. Znači ja, stvarno evo prvu godinu kad smo otišli na taj bi si bio u New York, sad ja sam poslao recepture koje bi ja radio. Imamo osobu koja nam je gore zadužena za, za tržište iz, iz Amerike i on se ono nasmio kad taj ovaj taj tvoj koktel neće proći sigurno. Sve, so, ja sam sad izbedirao, je dobro, aj napravit ćemo on je poslao neke smjernice kako bi to trebalo izgledati. ja napravim tri koktela koji su za američko tržište, jel mi ne znamo i dobro, sad u koliko traje, dva, tri dana tamo sajam ovih koktela koji se napravio za njihove tržište je možda otišlo 50 ukupno. I moj koktel koji on je onaj antikovac, to si vjerojatno probao, mm -hmm. koji je ono stvarno jednostavan, četiri sastojka, da. antik, badem, limeta, naranča, preko šesto komada. Poante je probaj, nemoj ono, odmah čim nešto vidiš, ne, to, to, to ne valja, to je sigurno da, da, da. loše. Tako da u principu, kod antika je super stvar što je on, i zbog te svoje nekakve note slatkoće unutra, opet ima i gorčine, on je idealan i kao aperitif i kao digestiv. Ti ga možeš doslovce kombinirati ono all day long. Ja se volim zezat, ono kad držim ta neka predavanja o tome, ako te boli, ne znam, glava, popit tabletu. Te boli zub, Odi kod zubara. Ako ti je bilo šta drugo, stari popij antik, ima 40 biljaka i jedna će ti pomoći. <laughs> <laughs> <Tvarno>, baš <laughs> je to brutalno izbalansiran. Da, da, može se piti solo, i može se piti ono kao nekakav simple mix, ne znam, tipa s tonikom, s mineralnom, s nečim takvom ili naravno u nekim kompleksnijim koktelima.